Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik u kojem danas donosimo i ove teme. Vijećnici HDZ-a, Mosta i nezavisne liste Dražena Arnolda zaustavili kapitalne projekte općine Čepin. Tri voditelja u 20 sati kroz dva tjedna uče osnovama plivanja Male Belišćance, ali i Valpovčane. Premijernom predstavom Dječje kazališta Osječko ljeto kulture ušlo u samu završnicu. Večeras Ana Rucner i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Osijek 1862. Kapitalni projekti općine Čepin vrijedni između 16 i 17 milijuna kuna zaustavljeni su kao posljedica samovolje vijećnika HDZ-a, Mosta i nezavisne liste Dražena Arnolda, istaknuo je načelnik Dražen Tonkovac. Opstrukcija započetih projekata isključivo je političke naravi, a vijećnici HSS-a u takvoj neozbiljnoj predstavi ne žele sudjelovati, poručeno je s konferencije za novinare čepinskog ogranka te stranke. Čepinski načelnik Dražen Tonkovac na proteklim je izborima dobio drugi mandat, pobjedivši svojeg protukandidata s osvojenih preko 70% glasova, a HSS je pojedinačno osvojio 7 mandata. Ipak, koalicijom HDZ-a, Mosta i nezavisne liste Dražena Arnolda stvorena je natpolovična većina koja u ovom trenutku stopira sve započete i planirane projekte načelnika, priopćena na konferenciji za medije općinskog ogranka HSS-a. Ja se nadam kao načelnik općine da će ovo gledati politički akteri s neki viši instanci i da će ovome javašluku stati na kraj. Naime, općina Čepin je najveća općina u kontinentalnoj Hrvatskoj i u posljednje 4 godine krenila u jednom pravom smjeru i konačno da se izvučemo od ovoga da se naši mještani kako u Čepinu, tako i cijeloj Slavoniji iseljavaju iz ovih prostora. Ovake stvari kad mještani vide, to im daje još veći motiv i poticaj da doslovno pobjegnu odavdje. Projekt izgradnje Centra za kulturu, gospodarske zone, osnivanja javne vatrogasne postrojbe i davanje suglasnosti za nastavak radova na izgradnji vodovodne i kanalizacijske mreže stoje zbog blokade vijeća i skidanja s dnevnog reda, a riječ je o investicijama ukupne vrijednosti između 17 i 18 milijuna kuna, napominje zamjenik načelnika Ivan Žeravica. Administracija, zapetljani postupci i procedure su prepreka investiranju u Republiku Hrvatsku, a to se nama sad dešava u Čepinu, gdje se projekti koji su, jedan je čak i odobren i čeka se samo potpis ugovora o sufinanciranju, takvi projekti se izbacuju sa dnevnog reda, onemogućava se njihova provedba, a sve pod kapom birokratske nedorečenosti, što je totalni apsurd. Jedan od razloga odbijanja uvrštenja ovih točaka u dnevni red je navodna neupućenost vijećnika, što je prema riječima načelnika Tonkovca komično s obzirom da je sva dokumentacija dostupna i objavljena, a neki od vijećnika su i u prethodnom mandatu bili dio općinskog vijeća. Uz političke, vijećnici HSS-a trpe i osobne pritiske. Mislim da će vijećnici, trebaju i prepoznali su oni itekako naš rad, pojedini vijećnici, samo se boje jel im prijete. Gospodin čak predsjednik vijeća osobno prijeti našim svim vijećnicima da će im uzeti zemlju. Ja ga pitam samo ovim putem, ko se treba baviti poljoprivredom ako ne poljoprivrednici? Ako misli da on se treba baviti poljoprivredom, onda dobro, vidit ćemo. Iz općinske organizacije HSS-a pozivaju vijećnike na odgovornost prema stanovnicima Čepina i pripadajućih naselja, koji su, kako kažu, najveće žrtve ove političke predstave. Krajnja je varijanta da dođe do novih izbora, što nije u interesu nikome. Ne da mi sumnjamo u vlastiti uspjeh u ponovljenim izborima, nego bi se svi ti projekti koje smo sad započeli praktički zaustavili na jedno 4-5 mjeseci, što bi ugrozilo same projekte, dovelo u pitanje njihovo provođenje i na kraju krajeva svi mi bi trpili. Znači, ovo su stvari koje su od kapitalne važnosti za općinu Čepin, te novim izborima bi bili ugroženi. Tonkovac i Žeravica napominju da je iznos sufinanciranja kapitalnih projekata iz državnih i europskih fondova između 80 i 95%, što je posebno žalosno jer je riječ o pripremljenim novcima koji većim dijelom niti nisu iz općinskog proračuna i tako se lako odbacuju. Udruga Rijeka ljubavi ovoga će mjeseca podijeliti humanitarne pakete s 20 proizvoda za 3.500 najsiromašnijih građana. Riječ je o projektu pod nazivom Ublažavanje siromaštva na području grada Osijeka, a paketi će osim prehrambenih artikala sadržavati i higijenske potrepštine.
Nešto drugačijom organizacijom podjele paketa s hranom iz udruge Rijeke ljubavi odlučili su smanjiti redove i gužve zbog velikih vrućina, no ne i veličinu paketa. Dapače, korisnike koji su došli po 20 namirnica obavijestili su da ponesu nešto veće vreće, košare ili kolica. Od ulja, šećera, brašna, jaja, krompira, džema, nema šta, juha, riblji konzervi, pašteta, gulaša, 20 proizvoda, svaki član obitelji ima pravo na jedan paket. Dakle, kada sagledate, oni su u biti podmireni, hvala Bogu, cijeli mjesec. Kroz projekt nazvan Ublažavanje siromaštva na području grada Osijeka obuhvaćeno je 940 obitelji, odnosno 3.500 ljudi koji su ispod određene razine siromaštva, dakle s primanjima ispod 1.500 kuna mjesečno. Inače, cenzus koji je određen kao granica siromaštva gradskim pravilnikom obuhvaća primanja do 805 kuna. Tvrdim da je 10.000 ljudi u našem gradu gladno. Isto tako u socijalnoj potrebi su čak i oni koji rade. Ja sam sretna da možemo na taj način pokriti barem dio. Bila bi najsretnija da dobiju svi. Jedan od problema s kojim se Rijeka ljubavi susreće je nedostatak iz skladišnog prostora. Dio namirnica namijenjenih podjeli skladištenje i po uredima udruge. Evo recimo sada dobili smo 3.500 tih svježih sireva. I on će sad za 2-3 dana biti podijeljen. Da bi 17. dobila drugu turu. Dakle, pokvarljive hrane, ona koja se trenutačno dijeli, ide u frižidere. Imamo 7 frižidera, tako da je to što se toga tiče, vodimo strogo računa i naravno u posluzi za sad radi klima, tako vidjeli ste i sami da je to pod velikom kontrolom. U ovoj humanitarnoj udruzi posebno vode računa o najmlađim korisnicima za koje su ovih dana uspjeli pribaviti slatkiše koje obično dijele samo za Uskrs i Božić. Mi skrbimo zajedno negdje oko 1000 djece. Od toga imamo sada 10 trudnica i jednu majku koja očekuje 10. bebu. I kada god donatora imamo ih dragi i dobri, čak i studenata, nazovu, pitaju Števice šta je hitno. Bez mlijeka udruga ne smije biti, naša djeca moraju dobiti mlijeka. Tu je dukat koji se ubaci često sa voćnim jogurtima i tako dalje. Tako da vodimo brigu o našoj djeci i na što sam izuzetno ponosna i sretna. Ovo tjedna podjela paketa predviđena je do petka, svakim danom od 10 do 14 sati. U proteklih 5 godina u Belišću je obuku za neplivače uspješno završilo čak 800 djece u dobi od 6 do 10 godina. Na Belišćanskom gradskom bazenu s djecom u ovim ljetnim mjesecima rade 3 voditelja koja ih u 20 sati kroz 2 tjedna uče osnovama plivanja, a po uspješnom završetku obuke tu su diplome za novopečene male plivače. Duboki bazen namijenjen samo plivačima. Od ovih dana u njemu može uživati i 31 belišćanski mališan. Malo po malo doplivali su do svojih diploma nakon uspješno završene obuke za neplivače na Belišćanskom gradskom bazenu. I sad znam plivat, ali prije nisam znao toliko, prije sam samo ronio. Jako mi se sviđalo. Volio sam plivat i želio sam naučit plivat. Jesi naučio plivat? Jesam. Najviše volim ženski plivat. Zašto? Zato što meni je lakše plivati kao žaba, zato što ja jako volim životinje. Muški zato što on mi je puno lakši i pa volim. Obuka za neplivače projekt je športske zajednice Osječko-baranjske županije, koji se na Belišćanskom bazenu provodi već 5. godinu. Školu plivanja do danas je uspješno prošlo čak 800 mališana. Obuka traje za djecu od 6. do 10. godine života, znači od 1. do 5. razreda osnovne škole su sva djeca uključena u obuku. Imamo i prijavljeno nešto starije djece, ali oni se po posebnom programu. Ovaj program je propisan od Hrvatskog ureda za šport. Pa s djecom rade 3 iskusna voditelja koji imaju zadatak u 2 tjedna i ukupno 20 sati ne plivače učiniti plivačima početnicima. Radimo u dubokoj vodi. Imamo vodu 2,40 i metari 30, jel, dubinu. Znači, uglavnom se zdržavamo u duboko vodi i rad je pojedinačan i dosta je težak za nas učitelje. Ne možemo se opustiti da i frontalno pustimo sve, nego dosta koristimo plutače, plivalice
u tom pogledu i vani smo i nadziramo da ne bi netko ispustio. Obuku za neplivače svih ovih godina u potpunosti financira grad Belišće, jer cilj je predstavnika gradske vlasti svako belišćansko dijete podučiti plivanju, jer plivanje ne samo da je korisno, već i zdravo. Drago mi je da se i ove godine i grad Valpovo uključio u sufinanciranje svojih mališana, tako da će njihovim roditeljima biti olakšano plaćanje, znači same škole plivanja, plaćanje ove obuke. Tako da se nadamo da će ostale skupine, a ukupno znamo da se prijavilo oko 130 mališana s našeg područja, uspješno položiti i savladati sve vještine. Baš kao što su to učinili mališani iz ove naše priče. Pretposljednji dan Oljka umalo je omela kiša. Iako su se uoči samoga početka prvog programa spustila dva pljuska, publika je ostala i nedugo zatim uživala u zvucima gongova. Nešto kasnije u dvorištu rektorata čuli su se zvuci dječjega smijeha, jer okupljeni su uživali u premijeri dječje kazalište pod nazivom James i divovska breskva. Crni tmurni oblaci prijetili su otkazivanjem koncerta Gongovi za mir u svijetu, no to se ipak nije dogodilo. Nešto više od 100 ljudi u publici ipak je uživalo u milozvučnim tonovima koji ispuštaju gongovi pod mekim udarcima triju žena. Gongovi imaju specifične vibracije i transformaciju svoju koju šalju na svakom mjestu gdje se sviraju, šalju zapravo poruku, jer su visoko rezonantni, što znači da kada se sviraju gongovi, oni zapravo šire vibraciju koja zrakom, vodom i tako dalje se širi po cijeloj planeti i time mi, pogotovo uz ovako veliki broj gongova, šaljemo poruku. Povijest gongova seže oko 5.500 godina u povijest, a koriste se za rituale, ceremonije i terapije iscjeljivanja ili podršku medicinskim terapijama. Imamo priliku svirati možda i veći broj gongova, naravno glasnije. I šaljeva možda jednu drugačiju vrstu poruke koja ima neku širu dimenziju. Jednostavno, otvoren prostor nam to daje kao mogućnost. U svakom slučaju opuštajuća, a kadrovi publike potvrđuju koliko i umirujuće. U dvorištu rektorata pak zvonki dječji smijeh koji je pratio čitavu predstavu James i divovska breskva. Kad god je neka predstava koju sam sam radio, ja više pratim šta se dešava s publikom nego što ovo ostalo osjećam i čujem. I kad sam čuo reakcije, pa divno mi je. Kratko i jasno, jer razloga za zadovoljstvo redatelji čitava ekipa i imaju. Nakon 3,5 godine aktualni ravnatelj dječjeg kazališta ponovno je bio na sceni. Uživali smo, moram reći, od prvog dana. Naime, redatelj koji je ovu predstavu došao režirati ima jedan poseban pristup glumcu, zato što je vjerojatno i on nekad stajao na daskama i vrlo je senzibiliziran prema glumcu i njegov rad s glumcima je nešto što je, a reći ću tako, ipak malo drugčije nego drugi redatelji. I sam proces na pripreme na predstavi bio je zaista vrlo ugodan i nismo uopće osjetili to kao neki teret. Priča govori o malom Jamesu i njegovim avanturama koje prolazi s divovskom breskvom. Jamesa oživljava Edi Čelić. James je vrsta dječaka koji je rano za života zapravo iskusio neke lijepe stvari koje su mu zapravo nekom silom okolnosti oduzete, ali se kroz svoje odrastanje zapravo dođe do toga da ponovno dobije sve te neke kvalitete koje je imao u svom životu, odnosno da ih ponovno dobije. Zbog najave lošega vremena, svečano zatvaranje Oljka i koncert Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Osijek 1862. Jane Rucner premješten je u zamjenski zatvoreni prostor, odnosno Hrvatsko narodno kazalište. Osijek je domaćin svjetskog prvenstva u samostrelu. Natjecat će se predstavnici 15 država s dva kontinenta i to u dvije najčešće discipline, meču i fildu. Kako bi grad bio dostojan naslova domaćina, Osijek se na vrijeme pobrinuo te je streljana Pampas za potrebe prvenstva infrastrukturno prilagođena. A u susret večerašnjem otvorenju svjetskog prvenstva u samostrelu sa predstavnicima Svjetske samostrelske federacije i organizatorima susrela se zamjenica osječkog gradonačelnika. Ovo je prvo međunarodno natjecanje u samostrelskim disciplinama koje se održava u Osijeku u skladu s čim je uloženo puno napora i financijskih sredstava. Grad Osijek uz potencijale koje ima, dakle najstarije sportsko društvo u Republici Hrvatskoj, najbolja strelačka dvorana na Pampasu, dakle infrastrukturno u ovom dijelu Europe i naravno brojni
odlični rezultati naših natjecatelja i više su nego dovoljan razlog da grad Osijek podupire i ovo natjecanje koje se odvija ovih dana u Osijeku. Za grad Osijek prvenstva u streljačkim sportovima nisu nepoznanica, jer Pampas je streljana svjetskog glasa, koja je za potrebe ovog prvenstva proširena sa 36 kubika betona. Prilagodbe su u prvom redu bile malo u izmjeni u streljani, odnosno na dogradnji nekakvih novih elemenata, zatim u obuci ljudstva od ovih koji su to radili, koji sad provode i sudaca, jer to nismo, kažem, ponavljam, nikad nismo to radili, prema tome smo i kroz ovo nešto novo naučili što ćemo moći primjenjivati. Zanimljivo je kako Osijek nema svojih predstavnika u najčešćim samostrelskim disciplinama, fildu i meču. No tako će domaćin davati još jaču potporu nacionalnom sastavu, koji je pak na svjetskoj samostrelskoj sceni jedan od trofejnijih. Mi u field disciplini smo jedni od najboljih u svijetu. Posljednjih godina osvajamo gotovo najveći broj medalja među svim reprezentacijama. Ovdje u Osijeku branimo 12 medalja sa posljednjeg svjetskog prvenstva prije 2 godine koje je bilo u Rusiji, od toga 6 zlata. Svjesni smo opterećenja, dobro smo se spremali, imamo dobru atmosferu u ekipi i vjerujemo da ćemo i imati dobre uspjehe i ovdje u Osijeku. Svjetsko prvenstvo okupit će 200-tinjak sudionika u 4 streljačke discipline. To je onaj field, to se gađa na otvorenom polju. Imamo meč takozvani, on se gađa pola na otvorenom polju, na kraće distance i u zatvorenom prostoru kao obični zračni program. Kad prvenstvo prođe i profesionalci se raziđu, opremljene površine na Pampasu ostaće dakle na raspolaganju građanima. Možda to okrene trendove, te u Osijeku opet zaživi samostrelski sport. Nakon 2 pobjede s ukupnim omjerom pogodaka od 6-0 protiv Amatera i Santa Colome iz Andore, nogometaši Osijeka svoj međunarodni put u UEFA-inoj Europskoj ligi nastavljaju protiv švicarskog Lucerna. U prvom susretu drugog pretkola Europske lige bijeloplavi sutra u gradskom vrtu dočekuju prošle sezone petoplasiranu momčad švicarske Lucern, koju trenira proslavljeni njemački internacionalac Markus Babel. Trener Osječana Zoran Zekić ne može računati samo na ozlijeđenog Kneževića, ali ipak najavljuje još jednu ili dvije izmjene u odnosu na Santa Colomu, prvenstveno u srednjem redu. Da su svi osim Kneževića zdravi, da su svi radno raspoloženi, da atmosfera momčadi je dobra. Da vidim na momcima da izgaraju kad će ta utakmica sutra početi, da su jako motivirani. Nisu još do kraja skroz opušteni, što možda je dobro. Sami znate da smo na početku sezone odigrali smo 2 službene utakmice plus ove prijateljske. Tako da nije to još onaj nivo koji očekujemo, ali mislim da ima dosta dobrih stvari koje ćemo sutra pokazati. Idemo danas u karantenu, ali evo, vlada oko nas nekakav mini euforija, što je meni iznimno drago, zato i radimo. Bijeloplavi se nadaju još brojnijoj i bučnijoj navijačkoj podršci od 5000 gledatelja koji su ih bodrili protiv Andoraca. U gradskom vrtu već su prodali i više od 3500 pretplatnih godišnjih ulaznica. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme u prvom dijelu dana uz mogućnost kiše ili kraćih lokalnih pljuskova, ponajprije u najzapadnijem dijelu unutrašnjosti. Osvježit će, osobito u kopnenim područjima. Biće vjetrovito uz umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na krajnjem istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj će se Hrvatskoj kretati između 14 i 19 Celzijevih, najviše dnevne od 23 do 27 stupnjeva. Došli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Vidimo se sutra u isto vrijeme na istom mjestu.